Mnogi muslimani su mi došli sa ovim tvrdnjama, a možda ste i te tvrdnje i vi čuli. A tvrdnje su sljedeće. Biblija je iskrivljena. Mi ne vjerujemo u vašu knjigu. Vaš Bog nije isti kao naš Bog. Kur'an ispravlja Bibliju. To je zadnja Božja objava i Biblija više ne vrijedi. Sad se postavlja jedno ključno pitanje. Što Kur'an tvrdi? Što Kur'an uči? Jer ako pogledamo što Kur'an zaista govori, otkrićemo nešto potpuno suprotno. I zato u ovoj emisiji želim pokazati da Kur'an ne samo da potvrđuje Bibliju, nego izričito kaže da je ona Božja objava, da je čuvana i da muslimani moraju u nju vjerovati. I upravo ćemo o tome govoriti u ovoj emisiji, zato ostanite sa mnom. Dobrodošli na YouTube kanal Biblija na dlanu. Ja sam Dario Kovačević i zadovoljstvo mi je da vas mogu vidjeti na svom kanalu. Hvala vam na vašoj velikoj podršci, zaista uživam u komunikaciji sa vama, u vašoj potpori, a evo meni je želja da i dalje proučavate Bibliju, da se hrabrite i da spoznajete istinu. Kako bi vam to bilo moguće da osobno provjerite? Poslat ću vam primjerak Svetog pisma gdje god da se nalazite u navedenim zemljama, a te zemlje i način dostave i svega možete pročitati na mojoj web stranici www.biblijanadlanu.com gdje zaista imate sve smjernice koje će vam omogućiti da Biblija dođe do vas i to potpuno besplatno. Znam da je to mnogim ljudima čudno, ali iskustva ljudi će vam potvrditi da je istinito. Ja nemam nikakve skrivene namjere niti agende, meni je samo interesu da Biblija dođe do vas. Isto tako moram se ispričati ljudima iz Koprivnice i okolice. Ja sam zbog zdravstvenih tegoba i komplikacija morao odgoditi gostovanje u Koprivnici i nije bilo načina kako da vas informiram. Neki su došli i znam da su došli i evo žao mi je da su napravili put, a mene nije bilo. I ja ću se vama iskupiti i evo nadam se da ste mi već oprostili jer zaista nisam bio u mogućnosti. Ono što je također važno za naglasiti, izašao je novi podcast o inzulinskoj rezistenciji sa fantastičnim gostima. Pogledajte slobodno, podržite i taj kanal koji je u razvoju i vjerujem da ćete uživati u zdravstvenim savjetima, a bit će naravno i drugih tema u budućnosti. Ajdemo mi sada na našu temu. U Kur'anu ima 33 ajeta o Bibliji. Jako interesantno promotriti i izučiti. Ja sam osobno to proučio, osobno sam pročitao i dalje izučavam Kur'an kako bi pomogao svima vama u pronalasku istine. Dakle, ovo je skraćena verzija, mogao sam sve njih navesti, ali izabrao sam danas 7 točaka koje želim obraditi sa vama i vjerujem da ćete dobiti novi uvid u ono što Kur'an uči o Bibliji. Idemo sada pogledati prvu stvar. Kur'an potvrđuje autentičnost ranijih objava. Jedan od najjačih argumenata temelji se na samom Kur'anu, koji izričito potvrđuje da su Tora, Tevrat, Psalam, Zebur i Evanđelje ili Inđil Allahove riječi koji su dane čovječanstvu. Dakle, Kur'an priznaje Tevrat i Inđil kao božanske objave. Idemo čitati. On tebi objavljuje knjigu s istinom, potvrđujući prethodne knjige. On je objavio Tevrat i Inđil ranije kao uputu ljudima i objavio je Furkan. Dakle, vidite da je Allah potvrdio Tevrat i Inđil, nije ih maknuo, nego ovdje još dodaje da je objavio i Furkan, a to je Kur'an. Idemo dalje. I poslali smo Isa, sina Merijamina, da potvrdi Tevrat, prije njega objavljen, i dali smo mu Inđil u kojem je bilo uputstvo i svjetlo. Kao što vidite, Tevrat je potvrđen i Inđil je dan kao uputstvo i svjetlo. Dakle, Kur'an potvrđuje ranije spise, Toru i Evanđelje. Dakle, oni su objavljeni od Allaha i služe kao vodič za ljude. Ne može biti jasnije. Idemo na drugu točku. Kur'an tvrdi da se Allahove riječi ne mogu izmijeniti. Mnogi muslimani danas tvrde da je Biblija iskrivljena, izmijenjena. Međutim, Kur'an jasno navodi da Allahove riječi nitko ne može promijeniti. Nijedan čovjek ne može promijeniti Allahovu riječ. Kazuj ono što ti je objavljeno iz knjige Gospodara tvoga. Niko ne može izmijeniti
riječi njegove i ti osim kod njega nećeš naći utočišta. Još jedan ajet. Poslanici prije tebe su poricani, ali su strpljivo podnosili poricanje nepravdu dok im ne stigne naša pomoć. Niko ne može izmijeniti Allahove riječi. Ako Kur'an tvrdi da se Allahove riječi ne mogu mijenjati, kako onda muslimani mogu tvrditi da je evanđelje promijenjeno? Ako bi to bila istina, to bi značilo da je Allah nemoćan sačuvati svoju objavu, što se protivi islamu. I mi ćemo vidjeti da su sve knjige za koje muslimani vjeruju svete, da su one nepromijenjene, jer oni će reći da je samo Kur'an Božja objava koja se ne može promijeniti. Međutim, mi ćemo vidjeti da to nije slučaj. Što više, Kur'an nalaže kršćanima da sude prema evanđelju. A ako je evanđelje navodno iskrivljeno, zašto Kur'an zapovjeda kršćanima da sude prema njemu i neka sljedbenici Inđila sude prema onome što je Allah objavio u njemu, a oni koji ne sude prema onome što je Allah objavio, oni su pravi grešnici. A ako Kur'an tvrdi da kršćani trebaju suditi prema evanđelju, onda mora biti da je evanđelje još uvijek autoritativno i nepromjenjivo u doba kad je ono pisano. Mogao je jednostavno napisati ova objava briše prethodnu. Međutim, vidite da su kršćani pozvani da sude prema Inđilu. Dakle, nema promjene. Što više, Muhamed je upućen da provjeri svoju objavu kod sljedbenika knjige. Ako je Muhamed imao ikakve sumnje, Kur'an ga upućuje da se obrati kršćanima i židovima koji čitaju ranije spise da mu se sumnja ili nejasnoća razjasni. Kaže ovako: ako sumnjaš u ono što ti je objavljeno, upitaj one koji čitaju knjigu prije tebe. Tebi je došla istina od Gospodara tvog, zato nikako ne budi od onih koji sumnjaju. Ako je Muhamed trebao provjeriti istinitost objava kod onih koji čitaju Tevrat i Inđil, onda to znači da su ti spisi u njegovo vrijeme bili vjerodostojni, nepokvareni, nepromijenjeni. I što više, ako osnivač islama ide otvarati Bibliju, onda koliko smo mi danas ponukani da otvaramo svetu Božju riječ koja je dana čovječanstvu. Zatim sljedeća stvar. Muslimani su dužni vjerovati u sve knjige objavljene od Allaha. Kur'an ne nalaže muslimanima da vjeruju samo u Kur'an, nego u sve ranije objave. To je njihovo vjerovanje. Postoji 4 svete knjige. I evo što kaže Kur'an sam. O vjernici, vjerujte u Allaha i poslanika njegova i u knjigu koju objavljuje poslaniku svom i u knjigu koju je objavio prije. Ako musliman ne vjeruje u Bibliju, Tevrat, Zebur i Inđil, on ne ispunjava ono što Kur'an nalaže, a mi smo to upravo pročitali. Zatim 6. Kur'an je potvrda, a ne zamjena za ranije objave. Kur'an ne dolazi da bi poništio prethodne objave, nego da ih potvrdi. Idemo čitati. A tebi objavljujemo knjigu s istinom, potvrđujući knjige objavljene prije nje i čuvarom nad njima. Ovaj ajet ukazuje ne na to da Kur'an nije došao da zamijeni Bibliju, već da je potvrdi i čuva. Ne može biti jednostavnije. U konačnici 7. točka. Nedosljednost u islamskom stavu prema Bibliji. Mnogi muslimani kažu: ne vjerujem u vašu knjigu jer je iskrivljena, a vaš Bog je lažni Bog. Međutim, Kur'an kaže sljedeće: mi vjerujemo u ono što se objavljuje nama i što se objavljuje vama. Naš Bog i vaš Bog je jedan i mi se njemu pokoravamo. Ako Kur'an nalaže muslimanima da kažu da vjeruju u ono što je objavljeno kršćanima, kako onda mogu reći da je Biblija iskrivljena? I evo, dragi moji, ja ne želim raditi nikakvo neprijateljstvo, nikakve trzavice. Ja sam zapravo otvorio sam Kur'an da se uvjerim, da vidim ono što unutra piše. Ja bih pozvao sve vas, drage moji prijatelji. Imam puno prijatelja muslimana koji su na mom kanalu, izrazito ih cijenim i znam da mnogi od njih žive i vjeruju prema objavi koja im je dana. Ali ja vas pozivam, ako se idemo upoznavati sa onim što zaista Bog objavljuje, idemo slušati i slijediti njegovu objavu. A objava je sljedeća. U samom Kur'anu mi čitamo
da Kur'an ne poništava Bibliju. Allah je objavio i čuvao svoje riječi, dakle Biblija nije promijenjena niti iskrivljena i kršćani trebaju suditi prema evanđelju i koji to ne rade, oni su veliki grešnici i oni su u velikom grijehu. I također osnivač muslimana Muhamed je upućen da provjeri svoju objavu kod sljedbenika knjige, a vidite, ja slijedim ovu knjigu, dakle ja želim svim svojim srcem slijediti ovu knjigu i zapravo svi vi koji imate pitanja samo trebate uzeti Bibliju u svoje ruke i vidjeti i naći potvrdu iz Biblije što je istina, jer to bi svaki musliman danas trebao napraviti. Ako je to Muhamedu bilo rečeno, koliko danas bi svi trebali ljudi slijediti primjer da se svi utiču ka Bibliji kao jedinom mjerilu istine. I zato umjesto da odbacuju evanđelje, muslimani bi ga trebali proučavati i slijediti, jer to zapovijeda i Kur'an. On ga ne poništava, ne opovrgava, nego ga uzdiže. I to je objava Božja koja je potpuna. Dakle, Kur'an je svjetlo koje daje još veću svjetlost prema Bibliju koju mi trebamo slijediti. Dakle, kršćani se drže Svetog pisma, a muslimani, kao što vidite, imaju zadatak da čitaju i Kur'an, a iznad svega Bibliju. Nadam se da vam ova spoznaja daje nove smjernice u svom životu. Ja svakako znam što ću raditi, a to je imat ću Bibliju na dlanu sve češće i sve više, baš zbog toga što se približavamo kraju ovoga svijeta. Evo, ako vas je ovaj video ponukao na dobre odluke, drago mi je, napišite tamo slava Bogu, zaista je slava Bogu za sve što nam omogućava tako i ovo snimanje emisije, njemu pripada hvala i čast, a mene ćete podržati upravo jednim lajkom, tim komentarom i podjelom ovog videa, jer zaista na taj način će poruka dopreti do mnogih, pogotovo do prijatelja muslimana koji evo nisu možda upoznati. Ja znam da mnogi od njih ne čitaju Bibliju, a ne čitaju niti Kur'an, nego se drže onoga što znaju. I svaka čast, njihova praksa potvrđuje da se drže onoga što znaju. Međutim, idemo se mi upoznati što zaista Bog kaže i što Bog zapovjeda. Evo, moja želja je da vas Bog obilno blagoslovi. Pogledajte u našem putu spoznaje i znajte, ovo je put kojim treba ići, jer tu ćete spoznati onoga koji je put, istina i život. Evo, neka sve Bog blagoslovi, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji.